Nogometaši Zagrebačkog Dinama doputovali su u Klagenfurt gdje ih u četvrtak od 18:55 očekuje utakmica četvrtog kola Europske lige protiv austrijskog Wolfsbergera. Očekuje nas vrlo bitna utakmica i za jednu i za drugu ekipu. Svjesni smo važnosti, svjesni smo onoga što ta utakmica nosi, respektiramo našeg protivnika, ali vjerujemo u našu snagu, vjerujemo u našu kvalitetu i očekujemo da odigramo dobru utakmicu i da odnesemo bodove iz Klagenfurta. Ovo testiranje smo prošli dobro, svi su negativni, gotovo svi igrači su na dispoziciji, izuzev Marija Gavranovića, ostali su svi tu i vjerujemo da možemo složiti dobru i kvalitetnu ekipu, da, kao što sam rekao malo prije, da odnesemo bodove odavde. Očekujem sigurno jednu tešku utakmicu s obzirom i nama i njima je ovo jako, jako bitna utakmica, ulog je velik, oni su dobri, dosta su disciplinirani i sigurno će biti teško. Moramo biti koncentrirani i idemo na pobjedu. Rekli smo da je utakmica koja je vrlo važna, koja može odrediti našu europsku budućnost. Očekujemo ofenzivan Dinamo, želimo pobijediti, znači moramo zabiti golove. Tako ćemo se postaviti na terenu, naravno da se nešto pita i protivnika, ali kao što sam opet ponovio prije, vjerujem u nas i u našu kvalitetu. Nije poremetilo, jedan poraz ne može poremetiti, ono, stvarno smo dobro u HNL-u smo dobro gurali i to i u Europi isto, tako da jedan poraz ne može nas poremetiti. Izvukli smo pouke i siguran se će biti bolje sutra. Imaju puno dobrih kvaliteta i kao u najavi prije prve utakmice smo slušali o njima kao jednoj agresivnoj ekipi koja jako dobro napada, agresivno napada, ide oduzimanje loptere, posjed im je fantastičan, naravno njihov kapetan koji je ponovo u momčadi, koji im je motor, odnosno mozak te ekipe, koji je i ovu utakmicu riješio svojim fantastičnim dodavanjima, tako da moramo biti oprezni što se tiče njega, ali tu ima puno kvalitete i od našeg Wisingera i drugih igrača moramo biti koncentrirani od prve do zadnje minute i jedino tako možemo napraviti dobar rezultat. Podsjetimo, utakmica se igra na Wörthersee stadionu u Klagenfurtu s početkom u 18:55.